Vrijedni članovi i volonteri D&D-a Gospić nakon ljetnih praznika prionili su na posao. Osim što za sami početak školske godine pripremaju poklone za djecu koja prvi puta sjedaju u školske klupe, započinju i sa pripremama stalnih aktivnosti koje se provode u okvirima prijavljenih projekata. Imali smo malu pauzu preko ljeta, tako da evo od 9. mjeseca startamo, odnosno nastavljamo dalje s aktivnostima. Tu su znači i dalje igraonica za djecu, aktivnosti za djecu u bolnici, lutkarska skupina Maslačak i Točkica. One su namijenjene odraslim volonterima, a za djecu je znači igraonica, plesna skupina Ritmix i kreativne radionice za djecu. Tako da evo koristit ću priliku da ovim putem pozovem sve roditelje da evo slobodno nam se jave, imamo brojeve telefona su i na web stranici, svaki dan mogu doći u naš ured, cure su tamo, dežuraju svaki dan od 9 do 13 sati, znači mogu se raspitati o čemu se radi, upisati djecu u radionice. Darivanje prvašića i sve spomenute aktivnosti financiraju se dijelom iz projekta Igrom i učenjem do prijateljstva i zajedništva, za koji je grad Gospić izdvojio 20.000 kuna. Isto moram napomenuti da su apsolutno sve radionice potpuno besplatne, znači sredstva za materijale osigurane su dio preko grada Gospića, upravo kroz ovaj projekt što sam govorila, a ostali dio sredstava osiguran je preko Ministarstva za demografiju, mlade, socijalnu politiku, gdje imamo isto projekt prijavljen minute razonode koji nam je to omogućio da opremimo tu istu igraonicu i pribavimo i sredstva za rad i sredstva za igre i ostale stvari što su nam potrebne za rad sa djecom. Uz spomenute stalne aktivnosti koje provode jednom na tjedan tijekom cijele školske godine, Delač ističe da imaju već spremnu prijavu za preventivne programe koje provode od prošle godine. Projekt nam je još uvijek u tijeku od prošle godine, još ovaj mjesec, 9. Znači tu je CAP, odnosno Child Assault Prevention, odnosno zaštita djece, odnosno prevencija nasilja nad i među djecom i mladima. To smo radili na području cijele županije po školama. Radimo osnovni CAP za djecu razredne nastave i teen CAP za sedme razrede osnovne škole. Imamo neke pozive već i u srednje škole, tako da eto već razvijamo dalje nove suradnje. Prijavili su i projekt Volonterski centar, jer unutar udruge od prošle godine djeluje lokalni volonterski centar. Projekt je to kojeg je prošle godine sa 120.000 kuna financiralo Ministarstvo za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku. Ono što mi stalno govorimo je da nema volontera, mi jednostavno svoje aktivnosti ne bi mogli odrađivati. Mi imamo zaposlenicu jednu udruzi koja rješava administraciju, ali sve aktivnosti s djecom i pripremu tih aktivnosti rade volonteri, tako da inače mi svi imamo svoje redovne poslove i obitelji i sve, i tako da ovo sve što god radimo za udrugu radimo isključivo volonterski, jer jednostavno žao nam je da grad kao takava i sama okolica pa i cijela županija, ako nešto možemo iskoristiti kroz fondove, kroz projekte, zašto to ne bi onda iskoristili. Želimo da naša djeca imaju barem mali dio onoga što imaju i ostala djeca u velikim gradovima. Uvijek razvijaju nešto novo, a ponosni su i na 3 nova partnerska projekta koja su financirana kroz švicarski program suradnje. Radi se o projektu sa Savezom društava Naša djeca, na projektu vezanom za održivi razvoj i odgoj za volontiranje. Službeni partneri su udruzi Smart iz Rijeke na istom tom pozivu i službeni partneri Lika Destination. No njihov rad tu nestaje. Već razmišljaju i o novim projektima koji su vezani za medijsku pismenost, za koji su već spremne radionice. U vijećnici grada Gospića održan je redovni radni sastanak djelatnica iz programa Zaželi. 30. srpnja 2018. godine potpisan je ugovor za projekt pod nazivom Zapošljavanje žena na području grada Gospića, temeljem kojeg je gradu Gospiću dodijeljeno 4.767.000 kuna bespovratnih sredstava. Projekt Zaželi usklađuje se s europskim i nacionalnim preporukama o unapređenju položaja žena na tržištu rada i zaštite prava žena, kao i sa smjernicama politika zapošljavanja država članica Europske unije s naglaskom na promicanje socijalne uključenosti i suzbijanja siromaštva. Ciljevi projekta su dakle zaposliti žene koje su dugotrajno nezaposlene i koje su u nižem stupnju obrazovanja, a samim tim njihovim zapošljavanjem one će pridonijeti boljitku lokalne zajednice, znači da će pomoći starijim osobama i osobama u nepovoljnom položaju. Projekt je 100% sufinanciran iz Europskog socijalnog fonda kroz operativni program 2014. do 2020. Projekt je težak više od 4.700.000 kuna.
Projekt provode jedinice lokalne samouprave i udruge u trajanju do 30 mjeseci, a namijenjen je zapošljavanju žena u nepovoljnom položaju na tržištu rada. Naglasak je na ženama starijim od 50 godina, ženama s najviše završenom srednjom stručnom spremom, ženama s invaliditetom, ženama žrtvama trgovanja ljudima, liječenim ovisnicama, ženama žrtvama obiteljskog nasilja, beskućnicama. Ovaj hvalevrijedan projekt trebao bi trajati do 2021. godine, a u Gospiću se nadaju da će pronaći način da se program nastavi dalje. Dakle, zaposleno je 30 žena, one brinu o 134 korisnika. Nositelj projekta je grad Gospić, partneri su Hrvatski zavod za zapošljavanje, Centar za socijalnu skrb i Hrvatski crveni križ. Projekt dakle traje 30 mjeseci, a žene su zaposlene na 24 mjeseca. One su počele raditi u 11. mjesecu 2018. rade dakle do 11. mjeseca 2020. Projekt traje cjelokupno do siječnja 2021. A nakon projekta ne znamo što će biti, nadamo se eto da će se nastaviti nešto ovako, jer je stvarno hvale vrijedan projekt. Dakle, zapošljavaju se žene i koje pridonose znači, boljitku starijih osobama. Zahvaljujući ovom projektu na području cijele Hrvatske, zaposleno je oko 3000 žena koje rade na poslovima potpore i podrške te brige o starijim osobama i osobama u nepovoljnom položaju u njihovim zajednicama. Njihov posao podrazumijeva nabavu i dostavu namirnica, uređenje okućnica i čišćenje snijega, a također se brinu o održavanju stambenog prostora te nabavi, spremanju i donošenju ogrijeva. Pomažu i pri oblačenju i svlačenju, brinu se o higijeni i izgledu svojeg štićenika, podižu i donose im lijekove, plaćaju račune. Nadalje, ti se projekti provode u teško dostupnim područjima, ruralnim područjima i otocima, te u onim područjima u kojima je stopa nezaposlenosti i stopa dugotrajne nezaposlenosti viša od hrvatskog prosjeka. Dakle, poslovi žena su pomoć u kućanskim poslovima. One isto pomažu u održavanju okućnice, u održavanju osobne higijene korisnika. Također, one tu su veliki faktor u održavanju socijalnog uključivanja, znači kroz druženje i razgovor, kroz pomoć pri plaćanju računa, odlazak liječniku itd. Ove žene velikog srca također se druže i razgovaraju sa svojim štićenicima, prate ih i pomažu u različitim društvenim aktivnostima. Veoma su zadovoljne, pogotovo jer su duže vrijeme bile nezaposlene, a i njihovi korisnici su zadovoljni što imaju pomoć i nisu sami. Pa projektom sam zadovoljna s obzirom što imamo posao, ovim godinama naravno. Koliko dugo ste vi bili nezaposleni? Nezaposlena sam bila negdje 2 godine, a imam staža 29 godina. Ja sam prezadovoljna jer sam dugo bila nezaposlena i radim u Smiljanu gdje je korisnicima jako potrebna pomoć jer mi nemamo niti trgovine, niti imaju prijevoz do trgovine, do liječnika i sve ostale potrebe što im treba. I mislim da su i oni zadovoljni sa mnom. Koliko vi korisnika imate ukupno? Ja imam 4 korisnika. To su uglavnom stariji ljudi, oko 80 čak i više godina. Imam jednu gospođu koja živi sama, 3 kćeri su joj u Americi i nema nikoga ko bi joj pomogao, ko bi je kud odvezao. Zadovoljna sam jako, zato što imam posao, godinu dana sam bila bez posla. Imam korisnika od 86 do 98 godina, svi su zadovoljni, vole da se ovaj projekat produži i dalje. Ovaj projekt vrlo je značajan za mali grad poput Gospića, najviše zbog velikog broja novozaposlenih žena koje su od velike koristi korisnicima ovog programa, osobama kojima je pomoć u kućanstvu neophodna. Pred kraj glavne turističke sezone i karlovački hotelsko-turistički djelatnici zbrajaju učinke posla koji je varirao od velikog optimizma do opreznih predviđanja što će se stvarno realizirati. I u gradu na 4 rijeke većina se slaže kako će smanjenje PDV-a pozitivno utjecati na poslovne bilance. Što se tiče ugostiteljskog dijela, to je veliki pomak prema onome što ugostitelji u stvari žele, naročito za malo i srednje poduzetništvo, kad govorimo o ugostiteljstvu za restorane, iz razloga što je sada samo PDV, prijedlog je da se skine samo na hranu, a što znači i podrazumijeva da je još uvijek ostalo na sve piće 25, odnosno na alkohol 25 plus 3. Čak su zaobuhvaćeni ovi gazirani sokovi sa većom cifrom, tako da je to jedan, možemo reći, ajde korak nečemu u čemu svi teže da bi se moglo kasnije investirati
u to. Jel ovaj PDV od 25% na sve za one koji nisu, ne mogu vezati ugostiteljstvo sa hotelijerstvo sa ugostiteljstvom, znači u manjim objektima, je naprosto nemoguće podnijeti. Zbog niza razloga, među kojima su i fiskalna opterećenja, stale su investicije za malo i srednje poduzetništvo, kamo spadaju i obiteljski hoteli. A baš je udruga obiteljskih hotela inicirala izgradnju butik hotela, kako je započeo prije 13 godina Ivan Srakovčić. Tada je bio PDV 13%, odnosno 10 na, u nekom stopi, i to je na godišnjoj stvari puno značilo u mom hotelu u Karlovcu, u Korani Srakovčić, gdje sam ja ta sredstva koja sam upravo mogao, da kažemo, skupiti, napraviti, investirao u svoj drugi hotel. Kad govorimo o kreditnim linijama, kreditne linije jesu u ovom trenutku, možemo reći, povoljnije nego su ikada bile, ne samo u Hrvatskoj, nego kompletno to je u cijeloj Europi, ali vidi se da nije dovoljno samo da je niska kamatna stopa, nego jako bitno da li vi kasnije možete akumulirati sredstva i otplaćivati kreditnu liniju. Zahvaljujući manjim opterećenjima završio je investiciju, a i ova glavna turistička sezona za njegovu tvrtku bila je uspješna. Ne možemo se žaliti, sezone meni u Karlovcu 3% veća nego je, bolja nego je bila prošle godine gledajući 7 mjeseci. U srcu prirode, s obzirom da je to još hotel koji je u razvitku, možemo reći, destinacija, tu se čak osjeća i više od 10%. Jučer su baš isto objavljeni rezultati da je kontinentalna Hrvatska u stvari u porastu kad govorimo o turizmu, naročito smještaju ako gledamo kontinentalnu Hrvatsku, Slavonije i ostalo. Tako mislim da i Karlovac sada u jednom biva polako jedan obim kako bi se turizam trebao raditi. Neće biti teško izračunati koliko će biti povećanje dohotka zbog smanjenja poreza na dodanu vrijednost za oko 350 malih hotelijera u Hrvatskoj. Kako kaže Ivan Srakovčić, to će smanjenje omogućiti i povećanje plaća i pridonijeti stabilnijem poslovanju. U Karlovcu je u sklopu turističko-gastronomske priredbe Dani piva otvoren tradicionalni 16. sajam obrtništva i prvi sajam poljoprivrede. Uz izlagače, obrtnike i obiteljska poljoprivredna gospodarstva predstavljene su karlovačke obrazovne ustanove u kojima se školuju učenici za različita konkretna zanimanja, od ličilaca, zidara, vrtlara pa do tehničara, strojara. Na području obrta, tako nekako u tri smjera. Obrtničke komore Karlovačke županije oko 1900 obrtnika. Danas ovdje izlaže na sajmu 65 izlagača, obrtnika, 20 OPG-ova ispred komora Hrvatske i naglasak je na proizvodnim obrtima i na edukaciji obrtnika i obrtništva, kao i na otvaranju novih obrta. Koncepcija ovogodišnje Karlovačkog obrtničkog sajma naglašava komponentu koja postaje problem svih ili većine proizvodnih djelatnosti: osposobljavanja radnika, posebno za neka deficitarna zanimanja. Gospodarstvo Karlovačke županije već zapošljava strane radnike, posebno u građevinarstvu. Ja sam rekao, mi smo u period da nismo imali posla, onda je bio period da nije bilo novaca, bio je problema financijske krize. Danas ima i posla, danas ima i novaca, ali nažalost nemamo dovoljno radne snage i to nam je jedan veliki problem, ali obrtnici nisu nikada stali, nikad neće stati, uvijek će naći nekakav modus da ipak rade za svoje familije i za familije i pomaka bi moglo biti, što pokazuje i broj upisanih u strukovne škole. Treba reći da u nekima od njih u Karlovcu još uvijek ima mjesta, što znači da interes za strukovna zanimanja ipak nije onakav kakav se očekivao, da su i dalje prepune škole za koje kakve ekonomske tehničare, srednjoškolce, komercijaliste i slično. Ove godine raste broj upisanih u strukovne škole i to nas veseli. To je daleko ispod onoga što treba našem gospodarstvu,
ali ipak nakon niza stagnacije i pada, danas smo upisali puno više obrtničke zanimanja i to je budućnost kompletnog i proizvodnje i usluge u svim segmentima života naših ljudi i gospodarstva u cijelini. Moglo se zapaziti kako je na prvi sajam poljoprivrede došao mali broj predstavnika ove djelatnosti. Pa i to se može objasniti stanjem te djelatnosti, posebno na području Karlovačke županije, s rekordnim neobrađenim zemljišnim površinama, zaraslima u draču i korov, te selima sa sve manjim brojem stanovnika i mladima koji ga napuštaju i odlaze u gradove i u inozemstvo.